Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem ću vam pokazati kako možete iskoristiti ružu za njegu kože s toliko jednostavnim pripravcima koji možete napraviti i sami kod kuće, pa ćemo tako od ruže raditi tonik i masku za lice i kremu za lice i tijelo. Počet ćemo od ružne vodice, koja je na neki način osnova svih mojih ostalih pripravaka, jer ona sadrži samu esenciju blagodati ružinih latica, a najjednostavnija je za napraviti. Sve što vam treba su ružine latice, za koje pazite da su lijepe, svježe i zdrave. Ne moraju biti mirisne, ali ako jesu, kao ove moje, to je samo dodatna srećica i destilirana voda. Potrebno je da bude destilirana jer će joj produžiti trajnost. Ružne latice stavljamo u posudu i dolijemo destilirane vode otprilike u razini latica kad ih se pritisne. Pustimo da zakuha na jakoj vatri, a potom je smanjimo na najlaganiju i ostavimo da kuha sve dok latice ne pobljede. To traje otprilike od 20 minuta do jedno pola sata. Vodicu potom ostavimo da se ohladi, nakon čega je procijedimo u bočicu s čepom koju ćemo čuvati u hladnjaku, gdje doduše može trajati i više od mjesec dana jer se neće pokvariti, ali s vremenom će se izgubiti svojstva, zato je najbolje raditi manje količine, a češće, jer ruža cvjeta dosta dugi period pa stignemo iskoristiti njene brojne blagodati. Ružna vodica naime izrazito hidrira kožu, ima protuupalna, antioksidativna i astringentna svojstva, znači ubrzava zaceljivanje ranica i ožiljaka, smanjuje crvenilo i nadraženost kože, sužava pore i regulira izlučivanje sebuma, jača stanice i potiče regeneraciju. Drugim riječima, savršena je za njegu mladenačke kože i usporavanje starenja kod zrele. Naravno da su njena svojstva najintenzivnija u ovom izvornom obliku, ali je ujedno i savršena za izradu raznih pripravaka, na primjer ove vrlo jednostavne, a divne kreme za lice i cijelo tijelo, koje sam ja radila odmah nakon ružene vodice, pa sam iskoristila posudu koju sam je kuhala za kuhanje na pari. Ovo je zaista jednostavno. U posudici na pari rastopimo samo 3 sastojka, kokosovo ulje, bademovo ulje i pčelinji vosak. Omjere ću napisati u opisu videa. Vosak možete pronaći kod ljudi koji prodaju med, bilo na placu ili ako znate nekog pčelara. Ova se 3 uljna sastojka jako brzo rastope, nakon čega ih je potrebno malo prohladiti, jer ćemo u njih miksanjem dodati još 2 vodena sastojka i zato ih je potrebno odmah uliti u posudu u kojoj ćemo ih miksati. Kako se tu radi o male količini, ja sam ih ulila u malu duboku staklenku jer sam planirala koristiti pjenjaču za kavu, ali možete koristiti bilo koji mikser u bilo kojoj posudi. Bitno je da se ulja ne stvrdnu previše. To će izgledati tako da će s vanjske strane izgledati stvrdnuto, ali iznutra će biti tekuće. Ovoj uljnoj i voštanoj bazi ću dakle dodati ružinu vodicu i još jedan sastojak koji će ovu kremu učiniti još blagotvornijom. To je aloe vera, divna biljka čiji su debeli listovi sastavljeni od gela koji u najvećem dijelu sadrži vodu, ali i brojne vitamine, minerale i aminokiseline koji su izrazito blagotvorni bilo za unutarnju ili vanjsku primjenu. Za njegu kože se prvenstveno koristi za izrazitu hidrataciju bez začepljivanja pora. Osobito je učinkovita za ublažavanje opekotina nakon sunčanja i ubrzavanja zaceljivanja rana. Biljka je spremna za korištenje tek nakon nekoliko godina, jedno 3-4 godine, što se može prepoznati po tome što vršci listova dobiju smečkastu boju, a koristi se tako da se list jednostavno razreže, odvoji mu se kora i iz njega se izvadi gel, najlakše tako da se sastruže sa žlicom i gel je spreman za korištenje. Za pripremu kreme je potrebno prohlađenu uljnu smjesu miksati dok se ne dobije kremasta tekstura i potom u nju postepeno dodavati aloe veru i ružinu vodicu. I to je to, krema je gotova i odmah možete vidjeti kakvu predivnu teksturu ima. Svi hranjivi sastojci će se upiti u kožu, a vosak će stvoriti zaštitni sloj koji će kožu činiti svilenkastom i mekanom.
Jedina je mana kratka trajnost zbog vodenih sastojaka koji čine podložnom za razvoj mikroorganizama i zato ju preporučujem iskoristiti u roku od 2 tjedna, što vjerujem neće biti problem jer se može koristiti za cijelo tijelo. Najjednostavniji način na koji možete najučinkovitije koristiti ružinu vodicu je u obliku tonika za lice, kojim je baza ružina vodica, koja sama po sebi može biti tonik, ali ga možete učiniti još hidratantnijim ako mu dodate glicerin koji izrazito hidrira lice i za istu svrhu opet aloe veru. Ja sam ovaj tonik radila dan nakon kreme i sad možete vidjeti kako izgleda list nakon što sam ga izrezala. On se jednostavno sasuši i zatvori, pa ga naknadno slobodno možete dalje koristiti kako sam vam prethodno pokazala. Jedino što je meni sad bilo potrebno da bude tekući jer sam ga dodavala direktno u tonik, pa sam gel nakon vađenja protisnula kroz krpicu za fino odsjeđenje i dodala ga u tonik. Prije nego što vam pokažem kako ga koristim, napravit ćemo još jedan pripravak od ružne vodice kako bih imala sve za cjeloviti tretman lica i tijela. Jednu fantastičnu masku za lice za koju će nam trebati suhe ružine latice koje jednostavno možemo prosušiti tako da ih stavimo u prozračnu posudicu na prozračno mjesto, naravno ako vani nije sunčano vrijeme. Potrebno ih je svaki dan malo protresti i za nekoliko dana imate vlastite suhe ružine latice. Ova maska za lice se radi od suhih sastojaka, što je prednost jer ćemo je moći višekratno koristiti, tako da ćemo je miješati s vodom neposredno prije upotrebe. Pripremamo je tako da ćemo sve sastojke stavljati u prah, dakle ružine latice i zob. Dio praha ružnih latica sam pospremila za neke druge pripravke koje planiram raditi jer one mogu stajati, a dio sam pomiješala u jednakom omjeru s prahom od zobi i glinom. O glini za njegu lica sam već pričala u videu kojeg ću linkati ispod i na kraju videa ako vas zanima više o tome. Sad kad sam napravila sve svoje pripravke od ruže, imam zapravo sve potrebno za kompletan tretman lica i tijela, brzinski do duše, nakon posla preko tjedna, ali opet izvediv, a toliko učinkovit. Masku pripremamo tako da odvojimo dio koji možemo promiješati i s običnom vodom, ali naravno da ćemo je miješati s ružinom dok je još imamo. Doljevamo koliko je potrebno da bude kremasa. Možda će biti potrebno naknadno još malo doliti jer zob izrazito upija tekućinu, bitno je samo da se lijepo nanosi. Mislim, boja ove maske je preslatka, ali ja zaista moram naglasiti koliko je učinkovita jer svaki od sastojaka istovremeno rade svoj dio posla, glina je čisti, zob i ruža umiruju, hrane i omekšavaju. Ja sam oduševljena i toplo vam preporučujem da je probate, osobito što je toliko jednostavna za napraviti i za primjenu. Tonik za lice je fantastičan, ne samo nakon umivanja, nego ga se može koristiti i kroz dan za osvježenje i hidrataciju, a osobito ugodan ljeti onako hladan iz hladnjaka. Krema je odlična za većinu njegu kože lica jer je bogata i zaista dobro nahrani kožu i ostavi je mekanom i svilankastom. Zanemarite moje mrlje od sunca koje su već krenule izbijati, ali je zato fantastična za njegu ostatka tijela. Možete je nanositi samo kao balzam za usnice, kremu za ruke ili losion za tijelo jer će nahraniti i najzahtjevniji tip kože. I time smo došli do kraja još jednog videa. Hvala vam što ste ga pogledali, nadam se da ste pronašli nešto za sebe, a do sljedećeg videa vas puno pozdravljam. Bok!